Pritom moramo biti realni i uvidjeti da gospodarsko poboljšanje nije u stanju donijeti cjelovit čovjekov napredak. I u društvima s najvišim materijalnim standardom ostaje pitanje boli, zla, trpljenja, neuspjeha, prolaznosti, ranjenosti i konačno smrti. Znanstveni pristup stvarnosti čovjeku donio je mnoga dobra, ali s obzirom na spomenuta egzistencijalna pitanja našeg ljudskog postojanja, on nema odgovora. Znanost je dostupno samo ono materijalno-psihičko što je stvoritelj stvorio u 6 dana. Sveto pismo izvješćuje da je nakon svega Bog stvorio čovjeka posebnim zahvatom, oblikovao ga od praha zemaljskoga i udahnuo dah života, po kojem je on konačno postao živo biće. Čovjek po svojoj materijalnoj i psihičkoj određenosti pripada stvarnosti koja ga okružuje, a po duhu je nadilazi. U Božjemu dahu života krije se njegova otvorenost za promjenu i mogućnost novoga. Sveto pismo nam svjedoči kako je ranjenost grijehom potamnila čovjekovo prvotno stanje, oslabila mu snagu životvornoga Božjega daha, okrenula ga kolostranosti, uronila u nemoć i smrt, ali nije odvratila usmjerenost njegove egzistencije prema stvarnosti duha, niti oduzela mogućnost obraćanja i promjene na bolje. Valjalo bi upravo o Uskrsu odmjereno i temeljito promisliti što nam se u Hrvatskoj događa na različitim razinama života, kako ne bismo zauzeti da važnim gospodarskim pitanjima izgubili iz vida cjelovitost našega postojanja. I ovi smo danas svjedoci da se znanstvenu, ograničenu istinu može apsolutizirati i čovjeka lako svesti na materijal za postizavanje vlastitih političkih ili drugih probitaka, te nijekanjem početka ljudskog postojanja u njegovu začeću i prihvaćanjem abortusa, eutanazije ili asistiranoga samoubojstva upasti u zamku manipuliranja ljudskim životom i smrću. Brojni su znanstvenici koji u dimenziji čovjekova duha u jedinstvenoj i neponovljivoj osobi prepoznaju njegovu veličinu i nepovredivost, otvorenost za napredak te suvremenu antropološku znanost povezuju s vjerom kako bi cjelovito pristupili čovjeku i služili njegovu istinskome dobru. Ne bismo li i u Hrvatskoj, upravo radi toga istoga dobra, trebali imati više sluha jedni za druge i za vrijednosti duha koje su uljudile našu prošlost? Ne bismo li se trebali složiti oko strateških pitanja koja se odnose na svakoga čovjeka, a ne samo na onoga iz pojedine interesne skupine? Svetkovina Isusova uskrsnuća izazov je i u tom smislu, te bi ga valjalo prihvatiti. U Isusovu uskrsnuću čovjek ranjen zlom i grijehom zahvaćen je životvornim duhom, oslobođen nemoći i smrti, te konačno ostvaren u punini i cjelovitosti svoga postojanja. Dogodio se tako najveći životni pomak. Isusovo uskrsnuće je jamstvo da je povijest čovječanstva i svemira snagom duha usmjerena prema svome cilju. Sveti Ivan tumači da Isus umro upravo da bi nam darovao svoga duha, te kaže: i prignuvši glavu preda duh. Na sam dan uskrsnuća Isus se ukazuje svojim učenicima, dahne u njih i kaže im: primite duha svetoga. Da bi ih tako snagom duha osposobio za praštanje, kojim razvezuje spone naše zarobljenosti zlom i grijehom. Konačno, on uzlazi k Ocu da bi na dan pedesetnice svojima poslao dar duha svetoga, koji stavlja u takav odnos s njegovim proslavljenim tijelom da se crkva, zajednica rođena u snazi duha, s pravom naziva i jest tijelo Kristovo. Tako nas objava Božja uvjerava
da čovjek ulazi u najveće mogućnosti života kad sebe povjeri Isusu Kristu i kada po daru njegova duha postane dijelikom istinskoga života koji nema zalaza. U krštenju nas je Isus Krist već pridružio svojoj sudbini, prenio iz smrti u život. Svetom potvrdom ugradio nas snagom duha u crkvu, uživi svoj organizam. A u Euharistiji primamo i postajemo tijelo njegovo, zajedničari preobrazbe koja će se u punini očitovati o drugom Isusovu dolasku. U svetim sakramentima mi nismo tek nešto primili, nego snagom duha postali smo nova stvorenja. Ima li onda nešto važnije u našem životu čemu bismo trebali posvetiti veću pozornost? Zbog čega bismo se trebali radovati, u čemu bismo trebali svjesno i opredjeljeno ustrajavati i što bismo trebali svakodnevno svjedočiti? Na početku ovogodišnje evangelizacijske korizme 70.000 obitelji Požeške biskupije primilo je knjižicu Evanđelje po Matku. Namjera nam je bila učiniti najveće dobro u ovim teškim vremenima, to jest potaknuti što više ljudi na čitanje i razmatranje Isusovih riječi i djela, kako bismo ponovno otkrili jedinstvenost i snagu njegove osobe, stekli o njemu dublje iskustvo i životom ga cjelovitije prihvatili. Nakana je bila da, polazeći od onoga što već jesmo i što ćemo u konačnici još postati po daru njegova životvornoga duha, oblikujemo svoju sadašnjost. Kao što u obnovi na gospodarskom području trebamo djelovati u skladu s ciljem kojega želimo postići, tako konačni cilj i smisao našega života u Isusu Kristu traži da u svojoj svakodnevici živimo ono što služi tome postignuću. Ne iznevjerimo sebe, nego obnovljenim opredjeljenjem usmjerimo naš život prema konačnome cilju do kojega nas može dovesti samo Isusov duh. Braće i sestre, svima vam zahvaljujem što ste tijekom evangelizacijske korizme nastojali sudjelovati na predloženim programima u obitelji i župi, što ste svojim korizmenim novčanim prilogom posvjedočili osjetljivost za braće i sestre u nevolji. Pozivam vas da i u uskrsnome vremenu, sve do svetkovine pedesetnice, ustrajete u drugovanju s Božjom riječju, sudjelujete na svetim otajstvima u crkvi, učvršćujete svoju ukorijenjenost u Isusa Krista, te duhovno rastete i svjedočite Božju pobjedu života usred hrvatskih nemoći i umiranja. Tako ćemo na najbolji način ući u godinu vjere, koju je od idućega mjeseca listopada proglasio Papa Benedikt XVI. Molim da Gospodin svojim duhom rasvijetli vaše tmine, udijeli vam snagu u slabosti, osposobi vas za praštanje, te vam daruje ljubav kako biste iskustveno bili dionici njegove pobjede. U radosti uskrsne nade srdačno vas i s poštovanjem pozdravljam.